Ok, ja ću samo pokušati sublimirati neke očitosti ovdje. Dakle, Turudić je izabran na čelo DORH-a i dan mu je ovaj članak kojim može baratati na način da prijeti i da ga koristi protiv drugih zaposlenika DORH-a koji bi mogli upozoravati na zataškavanje ili skrivanje dokaza. Dakle, DORH je hijerarhijski organizirana institucija i u osnovi, ako je onaj koji je na čelu odlučio primjerice nešto zataškati ili pustiti da padne iza frižidera, svi niže rangirani se u kombinaciji sa člankom 307a izlažu opasnosti od kaznenog progona. Ako smo svjesni da na čelo DORH-a u svibnju dolazi Ivan Turudić, koji je prijatelj s kriminalcima i koji je svoje nečasno ponašanje, kad se kao šef suda na kojem se kriminalac procesuira, opravdava time da je bio emotivan, ako smo svjesni da je više struko u više prilika lagao o prirodi i intenzitetu svog odnosa sa uskočkom superzvijezdom Josipom Rimac, ako smo svjesni da se za par dana treba izglasati članak 307a, onda bi nas sve kao građane ove zemlje trebala obuzeti i obuzima nas jeza, jer su to jasni znakovi da na čelu institucije sjeda osoba koja je u interesu kriminalnog miljeja i koja je u interesu HDZ-a, a kad je u interesu kriminalnog miljeja i HDZ-a, tu nažalost javnog interesa dakako nema. I ne samo da sjeda na čelo te institucije, nego joj se daje u ruke flaster koji će nepropusno začepiti usta svima onima koji bi eventualno u takvim okolnostima imali hrabrost i integriteta zagovarati javni interes. Dodatan faktor je taj da znamo da Turudić već od svojeg prvog javnog nastupa nakon izbora govorio o nepotrebnosti EPO-a, kao i taj da je Plenković skinuo finu briselsku masku i u maniri staroga, rekli bismo zapravo uvijek istog HDZ-a, također nasrnuo na instituciju koju ne može podjarmiti, odnosno koju ne može uništiti, to je Ured europskog tužitelja. Plenković se osjeća sigurno da napada EPO, jer trenutno prema važećem zakonu o sukobu nadležnosti odlučuje glavni državni odvjetnik, dakle Turudić, no i samog EPO-a potvrđeno je da tako zakonsko rješenje neprihvatljivo i da institucija koja određuje nadležnost mora biti nepristrana, što DORH nije već po svojoj naravi, a s Turudićem tek nije. Mi smo u petak uputili u proceduru i izmjene zakona kojima bi se osiguralo da nadležnost po potrebi utvrđuje Vrhovni sud, no jasno je dakako da institucije se više ne mogu u ovom času s HDZ-om na vlasti štititi institucionalnim putem, jer je Andrej Plenković odlučio skrenuti u smjeru Srbije i Mađarske. Jasno je da su to shvatili građani i građanke koji su mu to poručili na Markovom trgu, da tim smjerom ne idu. Kao što je jasno i to da se Plenković tih istih građana i posljedica svojih odluka prepao, pa je u dva dana doslovno, od petka do danas, promijenio retoriku od zašto bi si ja kratio mandat, do Sabor se raspušta najkasnije do 22.3. Dakle, Plenković je malo nervozan jer mu je dionica pri kraju i u pravu je, kapitulacija mu slijedi najkasnije u svibnju. Može pitanja sad.